Sabina, što to predsjednici smeta? Pa predsjednici prvenstveno smeta termin, kaže to se ne radi pred izbore. Drugo je smeta to što Vesna Pusić nije razgovarala sa oporbom i pokušala pridobiti i njihovo povjerenje. No unatoč svemu kazala je kako o nacionalnom kandidatu neće okrenuti leđa. Iskreno, razmišljajući, vrlo teško je i bilo povjerovati da će predsjednica Kolinda Grabar-Kitarović i dat podršku u ovo predizborno vrijeme Vesni Pusić. Ono što se zna da su se njih dvije nekoliko puta našle, da su o tome razgovarale, da je predsjednica Vesni Pusić kazala kako je dobro da Hrvatska ima svog kandidata, ali nikad javno joj nije dala podršku. Evo tek danas, nakon što su koalicijski kolege Vesni Pusić dali javnu podršku, oglasila se i predsjednica i iznijela svoje kritike. Vesna Pusić, Vladina je glavna kandidatkinja za glavnu tajnicu UN-a. Veća je vjerojatnost da na kraju ne budem izabrana, nego da budem izabrana. Ali u samoj proceduri zemlja sama kroz to dobiva puno veću vidljivost. Ima kandidata koja, po mojem mišljenju, neće osramotiti zemlju. S predsjednicom je, kaže, razgovarala. Očekujete li podršku i predsjednice Grabar-Kitarović? Ja se nadam, naravno, temeljem i naša dva razgovora na tu temu, da će me i predsjednica podržati. Pitanje je hoće li. Predsjednica smatra kako o tome trebalo odlučivati nova vlada, a kandidat mora tvrdi imati podršku većine. To sam predložila i gospođi Pusić kad sam s njom razgovarala da razgovara i s oporbom, jer ponavljam, nacionalni kandidat mora imati toliko široku političku potporu koja zapravo je skoro na razini nacionalnog konsenzusa. Kandidaturu uvjerava Pusić treba objaviti do studenog, do tad još ne bi bilo nove vlade. Pa naravno da neću ići protiv nacionalnog kandidata, ali ovo nije dobro jer bojim se da će stvoriti razdore u zemlji i to nije način da se radi pred izbore. Čekam već mjesecima da se u postupak pošalje ono što smo se dogovorili za imenovanje veleposlanika i generalnih konzula i konzulica. Ovakvim neslaganjem državnog vrha, tvrdi profesor Cipek, Hrvatska se sramoti. Tako da će tu biti bitno umanjivanje njezinih šansi s jedne strane, a s druge strane to mi je ipak, ja bih rekao, drugi problem, prvi je problem da smo se mi tu pokazali kao zemlja koja ne koordinira svoju vanjsku politiku. Nagađa se da bi sljedeće godine na čelo UN-a prvi puta mogla zasjesti jedna žena. Glavna konkurentica ministrici Pusić je Irina Bokova, glavna ravnateljica UNESCO-a. Kandidatkinja Bugarske je već godinu dana kandidatkinja te zemlje, bez obzira što je bugarska politička scena također podijeljena na lijevi centar, desni centar. Za koalicijske partnere Pusić već godinama dokazuje da je prava kandidatkinja. Sa ovih terena jugoistoka Europe definitivno spada u red najizglednijih i najboljih kandidata. Sve ono što kolegica Pusić do sada radila daje opravdanje da imamo odličnog kandidata. Da se ima šansa, ona pogotovo. A za HDZ ne. Njen dosadašnji rad, pa i političko iskustvo i politički rezultati nisu dovoljni da bi se kandidirala na tako važnu i prestižnu poziciju. Tako da iskreno ne očekujemo da će tu biti polučeni bilo kakvi rezultati. Glavni tajnik UN-a birat će se za godinu dana unutar Vijeća sigurnosti. Mora dobiti potporu najmanje 9 od ukupno 15 članica. Uvjet je da ni jedna od 5 stalnih članica ne uloži veto. Sabina, može li činjenica da Vesna Pusić nema otvorenu potporu predsjednice utjecati na njezinu kandidaturu? Apsolutno ne može. Ona je danas postala kandidatkinja vladajućih. Eventualno, što bi se teoretski možda moglo dogoditi da se pojavi još jedan kandidat, no čisto sumnjam, jer bi se Hrvatska onda uistinu izblamirala u svijetu, jer se nikad nije dogodilo da jedna zemlja ide sa više kandidata, to jest da puca na tako visoko mjesto. Dakle, potpora predsjednice stvarno bi bila važna zbog kontakta Kolinde Grabar-Kitarović i njezinog lobiranja, no ako ta podrška izostane, dakle, ponavljam, nitko kandidaturu Vesne Pusić ne može spriječiti. Hvala ti na pojašnjenjima. Bila je ovo Sabina Tandara-Knezović.